Doživotni zatvor za Josipa Perkovića i Zdravka Mustača, glasi nepravomoćna presuda Visokog zemaljskog suda u Minhenu. Nekadašnje čelnike službe državne sigurnosti u bivšoj Jugoslaviji sud je proglasio krivim za sudjelovanje u ubojstvu hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića. Perkovićeva obrana već je najavila žalbu. Čista kopija Pratesove presude očigledno ima funkciju sačuvati čast njemačkog pravosuđa i te presude. Mislim da što se tiče ključnih dokaza, vi to ne možete prepoznati, ali u ključnim segmentima dokaza nema. Više ima dokaza u Da Vincijevom kodu nego u ovom presudi što se tiče ključnih dokaza. Za odvjetnika obitelji Đureković presuda je očekivana i kaže da pokazuje kako su jugoslavenske tajne službe funkcionirale. Da pokažemo da se radilo o klasičnom državnom terorizmu i klasičnom političkom ubojstvu. Ova presuda će svakako u Hrvatskoj morati imati svoje reperkusije. Sudac Manfred Dauster presudom je prihvatio većinu točaka optužnice tužiteljstva. Đureković je likvidiran u garaži u blizini Minhena jer je bio neprijateljska emigracija, čovjek koji se zalagao za hrvatsku samostalnost. Osuđeni i njihovi odvjetnici mogu uložiti žalbu Saveznom sudu. Isto tako se presuda može provjeriti, vidjeti je li bilo kakvih grešaka. Ako presuda postane pravomoćna, onda će optuženi biti vraćeni na služenje kazne natrag u Hrvatsku. To je bio i uvjet za izručenje s hrvatske strane. Presudu su osim brojnih TV ekipa detaljno pratili i hrvatski emigranti. Ovaj čovjek otkriva kako je njegov otac ubijen iste godine kao i Đureković i iz gotovo istih razloga tvrdi. Krivce i pravdu također traži na sudu. Sa tim da su glavne glave, tako rekoć, ovdje pale, mi očekivamo da je sve ovo drugo malo lakše sada. To je čitavi posao, to je čitavi postupak što se tiče ovoga dokaza i toga svega. U sudnici se pojavio čak i nekadašnji agent UDBA Vinko Sindičić, a presudu nije propustio ni bivši hrvatski ministar branitelja Mijo Crnoja. U Hrvatskoj postojao sustav koji je doslovno ubijao, lišavao ljude života samo zato što su bili Hrvati, hrvatski državljani i što su voljeli svoju domovinu Hrvatsku. Suđenje je trajalo gotovo 2 godine, a njemački sud tek je djelomično pohvalio suradnju hrvatskih tajnih službi u dostavljanju tajne obavještajne dokumentacije iz vremena ubojstva. Pravomoćna presuda Perkoviću i Mustaču očekuje se za godinu dana, a dotad ostaju u njemačkom pritvoru. Ivan Vrdoljak, Al Jazeera, München.